Muzej RAS Novi Pazar dobio je prvi legat i od danas će se formirati prva inventarna knjiga muzejskog legata. Naime, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin je na čuvanje muzeju predao vrijedne poklone koje je dobijao tokom mandata. U posjeti muzeju uz predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća bila je i delegacija lokalne samouprave predvođena predsjednicom Skupštine Ifetom Radončić. Fototipski primjerak Kur'ana koji je po nalogu sultana Sulejmana napisao jedan od najvećih osmanskih kaligrafa Ahmed Karahisar, a čiji se original čuva u muzeju Topkapi Saraya u Istanbulu, samo je jedan od vrijednih poklona koji od danas krasi muzejske vitrine u Novom Pazaru. Ja sam imao potrebu i želju da sve neke vrijedne poklone kao predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća, koje sam dobio od važnih prijatelja, da dam na trajno čuvanje i u trajno vlasništvo muzeju grada Novog Pazara. Mi ćemo biti i proći, a grad ostaje. I ovaj muzej ostaje. Dobili smo do sada možda najvrijednije poklone koji su došli u Novi Pazar. Jedan od njih je, taj moramo da istaknemo, poklon predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoana, koji je uručio prilikom dolaska u Novi Pazar i posjeti Bošnjačkog nacionalnog vijeća, uručio predsjedniku Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dr. Sulejmanu Ugljaninu. Ovo je zaista, pored tog poklona, i poklon Kur'an, a koji je Bilal Erdoğan, gospodin Bilal Erdoğan, uručio predsjedniku Bošnjačkog nacionalnog vijeća i još niz vrijednih poklona. Jedna od najdražih stvari, pored ovog što je promijenio direktor, Fuad Bačićanin, jeste i jedan suvenir koji je donio naš alpinista Basta Čarovac, koji je osvojio sve svjetske vrhove. Direktor muzeja je naglasio da je riječ o velikom trenutku kako za muzej, tako i za posjetioce koji dolaze ne samo iz naše zemlje, nego i svijeta. Pozvao je i ostale koji imaju vrijednu građu da urade isto. Ovo će biti i podstrek i drugima koji svoje najvrijednije stvari ili poklone koje čuvaju sakrivene u kućama, nedostupne drugim građanima, posjetiocima našega grada i muzeja, da donesu i da ustupe muzeju. I na taj način ovekoveče i sebe i one koji su to čuvali.